Misli globalno, djeluj lokalno nije samo fraza. U našim lokalnim zajednicama živimo, školujemo se, radimo, šećemo, posjećujemo liječnika, kupujemo, parkiramo naše automobile, udružujemo se, provodimo svoje slobodno vrijeme. Imamo li dovoljno parkirališnih mjesta i plaćaju li se? Hoće li ove godine biti uređen park ili će on biti prenamijenjen u druge svrhe? Koliko će udruge dobiti sredstava iz lokalnog proračuna? Hoće li neko zemljište postati građevinsko? Kakvo je radno vrijeme kafića i barova? Što s divljim deponijom u blizini? Hoće li se sagraditi tvornica i u kojoj će mjeri ona zagađivati zrak i tlo? Na ta, ali i na mnoga druga pitanja, odgovore svojim odlukama daje lokalna vlast. Lokalnu vlast biramo na izborima, a osim izbora postoji još mnogo načina kako kao građani možemo utjecati na lokalnu vlast, kako je možemo nadzirati i informirati se o njenom radu s ciljem utjecanja na poboljšanje uvjeta života u našim lokalnim zajednicama. Jedan od oblika aktivnog građanskog angažmana i utjecanja na promjene jest zagovaranje. Naravno, da bi se mogle zagovarati, potrebno je informirati se o tome koja razina vlasti o čemu odlučuje. U ovom filmu predstavit ćemo korake zagovaranja na jednostavnom primjeru Kluba mladih. Oh, zatvoriše nam klub! Jao, jao! Ćao, dobar dan. Imamo problem, zatvorili su nam klub. Možete vi kako pomoći? Piše ovako, da prvo moramo definirati cilj, onda ćemo razraditi strategiju, pa ćemo izraditi plan aktivnosti i odabrati saveznike. Što dalje? Onda ćemo ići na sastanke, zapiši, kontaktirat ćemo medije, organizirati javne akcije, voditi sastanke tima i pisati dopise na kraju. Ovim pismom željeli bismo vas zamoliti za sastanak vezano za zatvaranje našeg kluba mladih. Zatvaranje kluba nemilo nas je sve iznenadilo, a mjesta naših okupljanja svela su se na parkove i kafiće. Željeli bismo o svemu više porazgovarati na zajedničkom sastanku i pokušati naći zadovoljavajuće rješenje za sve nas. Molimo vas da nas kontaktirate na telefon 284 532 u vezi dogovora oko termina sastanka.
akcije mogu biti dijeljenje letaka, potpisivanje peticije, koncerti, izložbe, stanje ispred poglavarstva grada ili općine. Traženje saveznika je kontinuirana aktivnost. Ponovno kontaktirajte škole, udruge, učilišta, sindikate, susjede, prijatelje, poznate ličnosti, sve koje vam mogu pomoći da se klub ponovno otvori. Biti aktivan znači uključiti se u društveni život, postati odgovoran za ono što se događa oko nas, štititi i promovirati, zagovarati svoje interese. Time doprinosimo razvoju demokratskog društva, a izabrani predstavnici političke vlasti osjećaju odgovornost prema svojim građanima, u ovom slučaju prema nama mladima. Postoji mnogo načina na koje kao građani možemo utjecati na rad lokalne samouprave, a time i na uvjete svojeg života, sudjelujući u stvaranju zajednica u kojima je lijepo živjeti i raditi.